Poštovane akademkinje i akademici, uvažene kolegice i kolege, sve vas srdačno pozdravljam ispred Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, najviše znanstvene i umjetničke ustanove u Republici Hrvatskoj, koja evo već više od 160 godina promiče kulturu izvrsnosti u znanosti, u umjetnosti, vodi brigu o prirodnoj i kulturnoj baštini te nacionalnom identitetu. Prije otprilike 2 godine akademkinja Lonza i akademik Schlaus došli su sa jednom zanimljivom inicijativom da pokrenemo ciklus predavanja Znanost u žarištu, kojim bismo na jedan zanimljiv, ali i pristupačan način predstavili rezultate istraživanja koji se odvijaju u našim znanstveno-istraživačkim i muzejsko-galerijskim jedinicama. Akademija ima dakle 27 znanstveno-istraživačkih jedinica i 7 muzejsko-galerijskih. I tu se vrlo često tematike kojima se bave su jedinstvene u Hrvatskoj. Te je stoga zanimljivo predstaviti akademskoj javnosti, ali i šire, rezultate radova koji su često manje poznati. Mi smo ovdje imali već, ovo je naša 2. godina da se održavaju ova predavanja i tu smo doista imali teme iz društvenih znanosti, humanističkih, do prirodnih, tehničkih i mislim da su sva bila dobro posjećena i vrlo uspješna i vrlo zanimljiva. Današnje predavanje Igrokazi vlasti, kako je bio konstruiran PR Dubrovačke republike, održat će akademkinja Nela Lonza, stručnjak za hrvatsku i europsku pravnu povijest, doktorirala je na Pravnom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu, usavršavala se u Italiji i Francuskoj, a 13 godina je predavala hrvatsku pravnu povijest na Pravnom fakultetu u Zagrebu, a onda je napravila skok u karijeri, zaposlila se kao istraživač u našem Zavodu za povijesne znanosti Akademije u Dubrovniku. Akademkinja je od 2020. godine objavila je do sad 11 knjiga i preko 80 znanstvenih radova. Glavna je urednica 2 domaćih časopisa i voditeljica Zavoda za povijesne znanosti u Dubrovniku. Kao što sam najavio, akademkinja Lonza držat će predavanje Igrokazi vlasti. Ovo je 2. puta, ako se ne varam, da imamo temu o Dubrovniku i prvo predavanje je bilo tema o Dubrovniku, o diplomaciji dubrovačkoj. To je bilo jako uspješno predavanje i sada ćemo ga nadmašiti. Kada dođe taj aga, molimo vas da mu ne ukažete ni dvor, ni katedralu, ni jezuite, ni jednu gosparsku palaču, nego ga provedite kroz Prijeki, Garište i Svetu Mariju. To su najsiromašniji dijelovi Dubrovnika. I u one dane što bude u gradu, neka ni jedna žena ne nosi ni zlato, ni srebro, nego ukažite mu posvuda siromaštvo i pustoš. Ovo je jedan pravi spin, ko što vidite, Dubrovačke republike iz 1677. Vremena nisu bila dakako idealna, tek je 10 godina prošlo od velikog potresa, međutim, situacija je bila daleko od toga kako su je oni željeli prikazati u trenutku kad dolazi predstavnik Osmanskog carstva, koji će dakako onda izvijestiti o tome kakve su prilike u Dubrovniku i koliki se harač može tražiti i njegova isplata. Danas ćemo se baviti ipak jednom temom koja je puno šira od spinova. Dakle, pitanjem kako Dubrovačka republika kreira sliku o sebi, sliku koja je upućena prema podanicima, koja je upućena prema posjetiteljima iz drugih zemalja koji navrate u Dubrovnik, koja je upućena prema predstavnicima i zaslanicima stranih sila koje dođu u službene posjete,
A ono što ću ostaviti po strani, to je pitanje kako se dubrovački izaslanici na stranim dvorovima također brinu oko toga kako će slika o Dubrovniku biti prezentirana, jer je o tome na briljantan način predavao moj mlađi kolega Lovro Kunčević, otvorivši ovu sezonu predavanja. Ja ga tu sigurno ne bih mogla ni izdaleka dodirnuti njegovu kvalitetu, a kamoli je nadmašiti. Velike teorijske uvode neću raditi. Prvo, teorija komunikacije nije moje područje, a drugo, zapravo nam nešto ovdje ni nije previše potrebno uložiti vremena na te, za te teme. Samo najkraće, dakle, ja tu koristim uglavnom terminologiju i koncepte kako ih je postavio povjesničar, znameniti povjesničar Peter Burke, koji je razlikovao i koristio u svojim analizama nekoliko vrsta komunikacije koje koriste društva i države u prošlosti i danas. Dakle, osim verbalne komunikacije koja će nam odmah svima pasti na pamet, tu je velika uloga i neverbalne komunikacije. Možemo pritom pomisliti, ne znam, lijevo, desno, okretanje lica, okretanje leđa, ustajanje, sjedanje i takve stvari. Zatim simbolična komunikacija u kojoj se koriste neki predmeti da bi se neki apstraktni koncept mogao spretno prikazati u nekom javnom ceremonijalu. Naprimjer, tu može biti, ne znam, žezlo, kruna, nešto tome slično. Ili mogu biti boje koje opet imaju svoju simboliku. Zatim nešto što on zove situacionalna komunikacija, dakle komunikacija koja se oslanja na postojeći prostor i njegovu vrijednost. I to je baš nešto što će biti jako važno i u ovom dubrovačkom slučaju. I onda konačno neka vrsta performativne komunikacije, znači kroz rituale, manje ili više razrađene, koji će prenositi određenu poruku, na primjer onu da je zajednica bila izložena nekoj kušnji koja je onda srećom prevladana i dogodio se sretan kraj. Da kako svi ti načini komunikacije postoje i u današnjem društvu, evo možemo se vrlo lako prisjetiti raznih ceremonija koje sa zanimanjem pratimo, od ne znam, krunidbi, kraljevskih pogreba, ali i u republikanskim državama, na primjer vezano kod nas uz instalaciju, to se zapravo kod nas obično kaže inauguraciju predsjednika Republike. Da kako da u društvu, što odemo dalje u prošlost, da će biti veća važnost ovih drugih oblika komunikacije. Mi još nemamo zapravo novine koje su usmjerene prema stanovništvu do sredine 19. stoljeća. I ta komunikacija verbalna je prilično ograničena. Zašto Dubrovnik može biti toliko zanimljiv i zašto mislim da je posebno vrijedan da ga ovdje proučimo? To je zato što je Dubrovnik država i to država koja ima svoju horizontalnu i vertikalnu strukturu vlasti i sama kreira sliku o sebi. Čim se usporedi, na primjer, sa ceremonijalom koji nalazimo u isto vrijeme u dalmatinskim gradovima pod mletačkom vlašću, vidjet ćemo veliku razliku u dalmatinskim gradovima, a imamo nešto izvora o ceremonijalu, na primjer, za Split, za Korčulu, za Zadar, za Šibenik. Mi vidimo da su to zapravo skoro uvijek pa isti obrasci, malo prilagođeni lokalnom prostoru. To je zato što neko drugi kaže kako se te stvari treba organizirati i koje se poruke tu žele dobiti na van. Čak rabe i iste slične rituale sa predajom ključeva, recimo i tome slično. Dakle, Dubrovnik je tu jako dobar primjer, čak i u međunarodnim mjerilima, da se prouči kako jedna država u srednjem vijeku i ranom modernom razdoblju želi stvoriti tu sliku o sebi i kako je želi uputiti u onim smjerovima u kojima joj je osobito stalo.
preskočit ću razno razne teme o kojima sam nešto mislila reći da ne potrošim previše vremena. I odmah ću se u stvari prebaciti na nešto što je, dakle, kombinacija kataloga vrijednosti o kojima država želi nešto reći. Znači, koje vrijednosti sama država izdvaja kao one o kojima želi uputiti poruku. I povezano s time na koji način to radi. To su u stvari dva temeljna gradiva elementa svakog PR-a i često puta se dogodi da poruka na kraju ne bude dobra jer jedan od tih elemenata ne odradi ono što bi trebao i ne ostane u nekim svojim okvirima. Dakle, kao što je svima poznato, Dubrovačka država je bila oslonjena na političku vlast jednog staleža, dakle tog patricijata ili plemičkog staleža, jedan zatvoreni krug obitelji, iz kojih su muški odrasli članovi, onda ulazili u Veliko vijeće. Veliko vijeće je bilo temeljna institucija koja je birala ostale institucije i donosila i zakone, ali birala ostale institucije. Ostale institucije vlasti, spomenimo barem malo vijeće, senat, dakako i sudačka tijela i druga, to su sve bila kolektivna tijela s vrlo rijetkim izuzecima. Dakle, kolektivna tijela birana na određeno razdoblje i s time da je bio onemogućen neposredni reizbor. Dakle, ta kolektivna tijela su se profilirala dakako prema nadležnosti i ovako potpuno skraćeno rečeno, malo vijeće od nekih 12 članova je uglavnom bilo to koje je bilo zaduženo za protokolarne funkcije i za predstavljanje države u svečanim prigodama. Na primjer, primalo je novog nadbiskupa koji bi ulazio u grad, primali su strane predstavnike stranih država. Dakle, to je bila jedna od dužnosti malog vijeća koje inače možemo možda najlakše prispodobiti sa vladom. E sad, tu ima naravno jedan problem koji se vrlo jednostavno dade objasniti, a to je da je jedno kolektivno tijelo relativno nespretno rabiti u mnogim ritualima. Da, ono se rabi kod najvećih svečanosti, onda izlaze svih 12 odjevenih na poseban način i tako dalje. Međutim, u onim sitnim ceremonijalnim zgodama koje se odviraju skoro pa svakodnevno, to je zapravo nepraktično. I zato u pravilu države imaju pojedinca, dakle jednu osobu, to je dakle u pravilu državni poglavar koji nosi te reprezentativne funkcije kao pojedinac. U Dubrovniku je isto tako bilo, dakle ključno da se ti igrokazi vlasti koje sam stavila i u naslov svog predavanja najzgodnije, su sad stvari koje sam htjela preskočiti, ali mi nekako ne ide. Samo jedan trenutak, oprostite. Krivo stišćem, da. Lagano gore. A, počela sam dole. Hvala vam lijepa. Dobro, ovo smo znači sve preskočili. Dakle, pojedinac. Ono što je tu jako specifično u Dubrovniku, da je to da je pojedinac koji stoji na čelu države, kao što većina vas zna, biran na izvanredno kratki mandat od samo jednog mjeseca. Promatrajući komparativno, dakle, drugog sličnog primjera u Europi nema. Mletački dužd se bira doživotno, u Dženovi se dužd, dakle govorim samo o republikama, u Dženovi se dužd bira ispočetka doživotno od 16. stoljeća nadalje na 2 godine.
U Republici Luki, dakle Toskanskom gradu državi, je najsličnija situacija Dubrovniku. Tamo se bira poglavara koji se zove Gonfaloniere, čini mi se, na 2 mjeseca. I ta specifičnost Dubrovačka da ima tako kratki mandat državnog poglavara je zaista privukla pozornost svih koji su pisali o političkom ustroju od najznačajnijih mislilaca još iz razdoblja renesanse. Dakle, Jean Bodin u Six livres sur la République spominje Dubrovnik i tu specifičnost. Malo kasnije spominje Montesquieu u svome dijelu De l'esprit de loi i time je, dakle, Dubrovnik zaista izazvao veliku pozornost. Zašto sad tako kratki mandat? Dakako da se osoba ne bi osilila. To je ona vječiti strah svih republika da će prerasti u tiraniju u to vrijeme. Tu je još bio jedan zgodan element prilikom izbora. Znači, oni te knezove nisu birali puno unaprijed, pa da bi se ovaj mogao previše pripremiti, nego 25. u mjesecu nastupaš i počinješ prvog sljedećeg mjeseca, tako baš da se izbjegne možda mogućnost nekakve pripreme, nekakve klijentelističke mreže ili nečeg sličnog. Ali ima i nešto drugo, a to je da se ovom krugu obitelji koje tvori, dakle, okosnicu Republike, ovim plemičkim obiteljima omogući da svi na izvjestan način dođu na red participirati u vlasti. Jel? Ako se brzo vrte ovi na čelu, onda će se svi u jednom trenutku na tim mjestima izredati. To znamo da je to isto bio motiv iz jednog, znamo po jednom dubrovačkom propisu iz 15. stoljeća. E sad, tu još treba reći jednu stvar koju naši kolege koji se bave povijesnim materijalom, a nisu pravnici, ponekad ne znaju, a to je da uvijek kad se kreira neka nova situacija koja će stvarati pravne učinke, bilo to u privatnom pravu ili u javnom pravu toga doba, da bi se došlo do te točke, moraju se ostvariti dvije stvari. Znači, mora postati titulus, to je ono što ti daje podlogu za neko ovlaštenje, ali mora postati modus. Znači, mora na jedan određeni način biti ta nova situacija uvedena u život. To je tako kod vlasništva, ali to je tako i kod stupanja na javne funkcije. Zato sam izbor nije dovoljan, nego treba provesti nakon toga još neki javni ritual koji je na određeni način oblikovan, kako bi bilo jasno da nova osoba dobiva legitimitet za zastupanje, za predstavljanje i tako dalje, sve ono što ga ide. I tu se onda razvijaju rituali koji su tipično u društvu, kao što je Dubrovačko, javni. Znači, sudjelovat će u tom ritualu bivši knez, u ovom slučaju Dubrovnika, dakle bivši državni poglavar i novi, tako je uostalo mi i danas. Polagat će se prisega, u Dubrovniku je to prisega na statut, i rabit će se obično i neka simbolična predaja nečega što simbolizira državnu vlast. U Dubrovniku će to biti pečatnjak sa likom Svetog Vlaha, s kojime se pečati najvažnije državne dokumente i ključić jedne škrinjicu koje se čuvaju drugi državni pečati. To se sve ne provodi na potpuno otvorenom prostoru, ali u dvorani Maloga vijeća, koji je u sklopu Kneževog dvora, ostavljaju se širom otvorena vrata, to je prizemlje, svako ko želi može slobodno doći, može se naviriti, može se jedan čas zadržati i doživjeti taj prijenos vlasti koji se, dakle, ponavlja svake godine jedno. Pri tome je jako, jako važno istaknuti da u Dubrovniku javno uvijek želi potisnuti privatno. To se uči od malih nogu u patricijskom staležu. Dakako, ne treba idealizirati pa misli da je to uvijek u stvarnosti bilo sve idealno, ali u pravilu se usađuje patriciju ideja da je on tu da služi zajednici i da su ti interesi zajednice važni. To je
onda naravno i ovjekovječeno na ovom vrlo znamenitom natpisu na ulazu u veliko vijeće, obliti privatorum, publika curate, jel zaboraviši javne interese ili potisnuši javne interese, oprostite, privatne interese, brinite o javnima. Kako se to konkretno vidi u slučaju državnog poglavara? Knez, dakle, kad stupa na funkciju, on seli u kneževu palaču, seli do duše sa obitelji, ali to trebate imati na pameti da je to jako, jako zapravo neudoban smještaj, to je sve skupa par prostorija i sigurno iz gušta se ne bi išlo na taj način. Dakle, njega s njegovim najužom okolinom se seli u državnu palaču. Zašto? Zato da bi bio na raspolaganju ako zatreba, to je naravno jedan razlog. Ali drugi razlog je i zato da se točno kontrolira čime se on bavi. Znači, on za vrijeme tog mjesečnog mandata ne smije izlaziti iz palače osim nekom javnom prigodom. Kad mu je država propisala, bilo nekim trajnom odredbom o ceremonijalu, bilo da su ad hoc donijeli, da on mora izaći, i to je onda uvijek u pratnji, nekad malog vijeća, nekad jednog kruga osoba koje su kao neka vrsta, recimo, sudbenih poslužitelja, to su dakle zduri i još u stražu. Dakle, van smije izlaziti samo službeno. Znamo da bi nekad klisnuli, ima takvih slučajeva i kad bi ih uhvatili naveče da su se inkognito iskrali iz dvora i otišli u društvo prijatelja, ali zapravo je to bilo jako, na to se jako pazilo da se ne događa. I sad vidite što je tu. Država određuje zapravo pojedincu kako će živjeti. To je taj pojedinac prihvaća, jel, bez pogovora. Tu nema ništa što bi se po vlastitoj volji moglo u taj program, ubaciti. Znači, on je potpuno tu samo da služi državi, da joj posudi svoje lice u tih mjesec dana, da bi država mogla kroz njega, kroz njegov lik, u stvari, nastupati u javnim zgodama do kojih je stalo. Ja moram reći da mene i danas užasno iritiraju situacije u kojima neko dođe na neku funkciju pa ju počne privatizirati, odnosno smatra da onda on može određivati koga će se zvati na neku prigodu, kamo će se odlaziti. Ne, dok si na službi, izvoli služiti onome za što si namijenjen. Koliko je bila snažna to podređivanje svoje osobe i svog privatnog državi, njezinom interesu, najdrastičnije se može vidjeti na jednom primjeru koji se, nažalost, možda najbolje ne razazna, ali ja ću vam ga prepričati. Dakle, to je medalja koja je iskovana u Dubrovačkoj Republici da bi se memorirala smrt kneza u službi. Dogodilo se naime više puta, ovo je bila zgoda iz 1798. da je umro knez baš u tih tjedan dana kad je bio na svojoj funkciji. Medalja ima naravno dvije strane, ja sam ih ovdje nehotice zapravo, a ne, dobro su stavljene. Dakle, gore je avers, grb Republike, ko što vidite piše Republika Raguzina, i kad se onda okrene na reversu je označeno o čemu se zapravo radi. Kao što vidite, jedan stilizirani vijenac je u sredini. Piše ispod toga skraćenicama ex senatus consultu, znači po odluci senata. O čemu se radi piše okolo, piše publicus luctus, znači javna žalost. Onda imate sitnim znakovima godinu i čak je i sigla kalupara negdje označena. Onog što nema, nema imena to koje je umro. To je drastičan primjer kakva je uloga onaj koji je poglavar države u ovoj republici. Dakle, država memorira svoju žalost jer je umro knez, a uopće ne posvećuje
nimalo pozornosti tome koje je to u tom trenutku bio. Na to se nadovezuje jedno interesantno načelo koje sam ja ovako skraćeno nazvala manje je više, i njega vidimo uvijek u tim protokolarnim zgodama i u kreiranju PR-a. Dakle, s jedne strane u renesansi se govori o tome, kao što piše na primjer Baldesare Castiglione, kaže oholi vladar se ne pojavljuje među pukom i što šiba kao lošu stvar, ali istovremeno države brinu i o tome da im se poglavari koji nose tu važnu poruku državi ne pojavljuju po svukud i u vrijeme kad im nije mjesto. I tako recimo Firenca kaže u 15. stoljeću, veli, haba se ugled države ako se poglavar prečesto pokazuje. Ili Dubrovački, jedna odluka senata koju sam svojedobno našla iz 1552. kaže ovako: iskustvo koje je učitelj svega jasno pokazuje da vladaoci koji se ne izlažu u svako doba pogledu ljudi s daleko većim autoritetom obavljaju svoje zadaće, a podanici ih više poštuju i cijene nego one koji se odviše prisno, to na originalu je tropo familiarmente, u svako doba pokazuju. I sad, opet ako skočemo u današnje vrijeme, danas se želi poslati negdje ugraditi i poruka o demokratičnosti, o prisnosti onoga koji je na funkciji sa narodom, pa doslovna primjena ovakvog načela manje je više ne bi bila ni zamisliva. Međutim, nije loše promisliti o doziranju, jel? Po mom mišljenju je vrlo loša ideja rezati vrpce na liftova, jel? I takve stvari. Jel? Dakle, trebalo bi ipak sačuvati neko dostojanstvo funkcije, ne potrošiti ga. I ne potrošiti ga na bezvezarije. Tu, recimo, dolazi još nešto. Država ovom knezu koji je na čelu u Dubrovniku kaže: ako te pozovu, dolazi sad, recimo, bio jedan slučaj u 15. stoljeću, jedna bizantska princeza ide se udati za srpskog prijestolonasljednika, prolazi kroz Dubrovnik jer dolazi barkom pa će dalje ići kopnom. I ona sad ostaje sa svojom svitom nekoliko dana, dobro je primljena, počašćena, i oni kažu samo jednom smiješ ići na gozbu, ako te ona pozove. Ili kažu jednoj drugoj zgodi: ne smiješ prihvatiti, moraš se ispričati da si bolestan. Jel? Dakle, tu se manipulira tom, stvara se ta slika suzdržanosti ili štedljivosti u nekakvim, čuva se za izuzetno. Jel? Zatim jedna velika tema koju ću nastojati relativno brzo proći jer bih htjela dotaknuti i druge. To je pitanje hijerarhije. Naravno, to je hijerarhijski postavljeno društvo koje želi tu poruku o hijerarhiji, dakle da postoji hijerarhija, ali i da svako ima neko svoje mjesto u toj hijerarhiji, koje je jako važno da se dobro istakne, ponovi u bezbroj navrata i nauči. Sad, zanimljivije nam je zapravo pogledati kako se ta poruka nastojala ostvariti. Jedna od idealnih poruka za idealnih oblika za pokazati hijerarhiju je povorka. Dakle, to može biti procesija za neki državni blagdan, može biti može biti čak i pogreb. Može biti, na primjer, zavjetna ili zahvalna procesija jer je završilo neko krizno razdoblje. I to je, kako je nazvao naš kolega povjesničar koji se bavi Mletačkom republikom, Edward Muir, to je hodajući ustav zapravo. Vi tu točno u toj povorci svakog stavite na svoje mjesto. Tu postoji nekoliko kriterija prioriteta, znači može ići zaista
Dakle, prvo obično ide jedan, da tako kažem, uvodni dio povorke, nepretjerano važan, nekad su to, recimo, na Tijelovskoj predsosi dječaci koji zvone zvonca, zatim i onda počinje jedan važniji dio, tu onda ide zaista prema važnosti, dakle ide malo vijeće, tu najstariji prvi, pa onda mlađi malo vijećnici iza njih. Zatim onda dolazi eventualno senat ako ide u tome ili veliko vijeće. Ili u nekim slučajevima je najvažniji dio uz relikviju. Jeli kad je sve oblikovano oko neke relikvije, onda će mjesto blizu relikvije biti ono koje će biti najvažnije. Zapravo to ljudi koji gledaju te procesije, morate zamisliti da ih gledaju jako često. Oni svaki put ponavljaju gradivo. Jel? Tu se točno vidi kakav je odnos između onih koji su to uključeni. Drugi oblik, statičan, to je skoro da možemo reći živa slika ili tableau vivant pred trijemom Kneževog dvora. Znači, Knežev dvor i susjedna zgrada koja više nema, vijećnice, tu su bile sve institucije Dubrovačke republike i Knežev dvor je građen tako da ima jedan prekrasan trijem u kojemu se može idealno prikazati neke državne poruke. To je dakle ovo, jel? I sad, a kao što vidite sa lijeve strane, uglavnom, s lijeve strane vidite jedan dio trijema sa klupicom u jednoj razini, djelomice u dvije razine, tu sjede činovnici. A na ovoj desnoj strani, ako se računa iz smjera onoga koji gleda, tu imate dvije razine klupica i onda, dakako, gore će sjediti oni koji su važni, znači malo vijeće knez u sredini, ispod će sjediti suci, među njima isto čuvari pravde, to vam je nešto kao, ajmo reći, Ustavni sud, najsličnije, u tom sustavu. Dakle, svima je jasno kakav je odnos snaga i ko je što. I onda još imate jedan slatki detalj, nisam mogla odoliti, to je relativno nevažno, ali da ipak ovdje ne spomenem, zato što je to pokazuje koliko se vodilo računa tome kako se stvari organiziraju. Dakle, ovo je taj isti trijem iz druge vizure. Ko što vidite, dvoja vrata su na kraju. Čovjek bi rekao, iza su dva prostora. Nisu. Iza je jedan prostor i uvijek je tako bilo. Dvoja vrata vam trebaju zato da biste cijelu stvar mogli elegantno izvesti. I o tome se vodilo računa već pri gradnji palače. Znači, kad ti ovi na gornju klupicu izlaze, ne možeš dozvoliti da se pentraju od ozdola i da to ispada nezgodno, da kreću leže i tako dalje, nego idu lijepo u svojoj ravnini i izlaze i zauzimaju svoja mjesta. Hijerarhija se može prikazati i kroz vremenski redoslijed. Znači, naprijed, kod čestitanja Božića u katedrali, onda će se ići točno po rangu, jedan, drugi, treći. Može se isto tako, na primjer, u nekim zgodama hijerarhija prikazati i time što se diže ili spušta rang protokolarnosti. Na primjer, ako dolazi jako ugledan strani posjetitelj ili predstavnik neke strane države, onda će mu uputiti brojnije izaslanstvo. Znači, neće ići dva malovječnika, kao za ove relativno obične, nego će mu onda u susret poslati ili pet, ili čak senatore i tome slično. Ili recimo, koliko će biti topovskih salvi ispaljeno u trenutku kad prolazi neki dužnosnik kroz Jadran, relativno blizu Dubrovnika. Dakle, zna se gdje je čije mjesto, ali nisam slučajno u naslov ovog elementa stavila i inkluzivnost. To je dakako danas jedna čarobna i pomodna riječ. Htjela sam s time reći, nastoji se ipak uvijek misliti da društvo treba biti obuhvaćeno, da oni najugledniji će imati centralno mjesto, ali ne isključuje se puk, nekada sa pozicije gledatelja,
recimo kod nekih procesija stoji se sa strane ulice kojom procesija prolazi, ili načičkani na prozorima, kao što znamo po opisima, ali ima i tih zgoda kad su dosta široki krugovi i slojevi uključeni u samo zbivanje. Tijelovska procesija je jedan primjer, ali možda najbolji primjer je Festa Svetog Vlaha. To je u Dubrovniku 3 dana, dakle uoči svječnice, uoči kandelore 1. veljače i završava 3. naveče na sami blagdan dubrovačkog zaštitnika. I sad kad vi vidite, tu su različiti onda obredi, jako bogat program je bio, da tako kažem. Međutim, tu je jako puno elemenata društva zapravo uključeno, da se kaže mi i na vas računamo i vi ste dio ove zajednice, jel? Bez obzira što ima, pod navodnicima, jednakijih od drugih. Znači, tu će biti kanonici, nadbiskup, dakako, redovnici najvećih samostana Franjevačkog, Dominikanskog, ali i Benediktinci. Onda će biti vojni mimohod ljudi četa iz okolice Dubrovnika, znači to su seljaci koji sa svojim, u svojoj opremi dolaze i sudjeluju u proslavi Svetog Vlaha, u toj smotri nekoj koja se. Onda bratovštine, sve bratovštine, znači to vam zapravo znači skoro cijelo stanovništvo Dubrovnika, muško, jel? Koje prolazi kroz katedralu na te dane. Onda imate ples obilja na Svetog Vlaha ujutro. To su vam starije žene koje izvode, to su pekarice ili trgovkinje, koje, zove ih se trznice ili tržnice, u Dubrovniku, koje izvode jedan veseli ples koji treba zazivati obilje na dan Svetog Vlaha, znači žene. Također. Onda u pomorci dolaze sa svojom zastavom koju razvijaju na stupu svetog, na ovom Orladovom stupu. I imaju isto neko zbivanje. Pa onda cijelo veliko vijeće, državni činovnici, ugledni gosti, ako bi se neko u to vrijeme baš zateku u Dubrovniku. Onda na Svetog Vlaha popodne se izvodio jedan bojni ples. Kasnije ću se još malo vratiti na to, u kojoj se prividno sukobljavaju dvije grupe, dakle naši i oni drugi, jel, crveni i plavi, i koji na kraju završava sa pobjedom naših koja se svečano proglašava. U to su uključeni pripadnici ovih najvažnijih bratovština, Lazarini i Antonini, koji to onda mjesecima uvježbavaju. Na Tijelovo u procesiji sudjeluju i plemkinje. Znači, tu se nastoji ipak postići to neko, taj neki osjećaj zajedništva. Zatim, jedan element koji će koristiti Dubrovačka država, kao i naravno sve druge države u oblikovanju kontakta sa drugima, a to su ravnopravnost i uzajamnost. To, na primjer, može biti, opet prelazim na sredstva kako se to ostvaruje, to, na primjer, može biti setting. Znači, nadbiskup dolazi u malo vijeće, ulazi u dvoranu i onda prilazi mjestu gdje već sjedi knez. Knez se lagano ustaje da bi mu iskazao poštovanje. I sad on mora sjesti na sjedalicu s desne strane kneza, koja je točno isto opremljena istim crvenim jastukom kakav ima i knez. Jel? Na to se jako pazilo i tu se uvijek znalo, ako bi neko smatrao da je u tome oštećen, to bi bili jako veliki protesti. Sad se tu prisjećam onog, ako ste pratili i Sofagate, kad je Ursula von der Leyen išla u posjetu Erdoganu, jel, pa su je smjestili na sofu, a drugima su bile predviđeni na slonjači. Dakle, čini se sitnica, ali zbog svoje simbolike dakako da je važno. Zatim, tajming, dakle, ta uzajamnost i ravnopravnost u tajmingu, to je nešto što je jako zgodno o tom razmišljati. Znači, kad se dvije osobe koje simboliziraju, na primjer, državnu i crkvenu vlast, negdje trebaju sresti, ili stari novi knez,
onda to mora biti tako izvedeno da se točno istovremeno dođu oboje na, na to mjesto. Jer niko da ne čeka nikoga, u tome je poanta. U Dubrovniku to je relativno lako, znate, Dubrovnik je maleni, ako ste bili, i to se može dosta dobro iskoordinirati, ali recimo već u nekim dalmatinskim gradovima kad bi se knez, stari i novi knez morali naći na određenom mjestu, pa jedan ide iz Luke, drugi ide iz Vječnice, gradsku Splitu, to je već zamršeno. Znači ja si zamišljam sad njihove sluge koje onda trčkaraju naprijed, natrag da bi to postigli da se ovi u pravom trenutku nađu. I onda simbolika uzajamnosti u protokolarnim formama, u posjetima. Znači, malo vijeće ide nadbiskupu kad dođe, nadbiskup ide malom vijeću, bez obzira što su se vidjeli pred par dana, nemoj zapravo se ništa novo za reći, da to tako kažem, ali važno je da se to ponovi u jednom i u drugom, i u drugom smjeru. I sad dolazimo na jednu veliku temu, a onda ću malo i ubrzati, a to je simbolika prostora. Dakle, opustit ću sad po strani koji su to prostori u Dubrovniku koji su imali najveću važnost. Mislim da je to manje više svima jasno. Dakle, Knežev dvor, katedrala, Sveti Vlaho, to je taj neki trokut, Orlandov stup. Međutim, ono što mi se čini jako važno ovdje istaknuti, a to je da prostori koji imaju svoju simboliku, nju ne možeš izbrisati kad te je volja. Oni uvijek to nose. Sad se opet ćemo malo skočiti, referiram se na ovu nesretnu situaciju sa Markovim trgom, jel, u kojoj imate sabor, vladu, ustavni sud i nemogućnost da se građani slobodno kreću tim prostorom, što je naravno razlozi sigurnosti su čista bedastoća, zato što u današnje vrijeme dronova to ništa ne znači, hoćeš li ti staviti neku fizičku zapreku. I ti ne možeš taj prostor Markovog trga tretirati kao bilo koji prostor, jer on nije bilo koji prostor, tu su sjedišta najvažnijih institucija u Hrvatskoj. Zatim nešto što je jako važno i što je dobra pouka iz Dubrovnika, dramaturgija javnog zbivanja. Znači, moraš, kad imaš neki javni ceremonijal, moraš mu jasno omeđiti početak i kraj nečim. Često put je to zvuk, jel? Dakle, onda trubači, zvonjava zvona ili nešto drugo. Danas pjevanje himne, jel? Često puta se počinje upravo tako. Zato što mora biti, to je zapravo i u pravu važno sad da ne ulazim u to pitanje, o tome je pisao nešto američki teoretičar Roscoe Pound, ali važno je limitirati neko događanje na vrlo jasan način. I onda imate isto tu dramaturgiju u kojoj se koristi ideja kušnje i prevladavanja kušnje. Znači, došlo je do neke opasnosti, kao u slučaju ovog bojnog plesa koji se izvodi na Svetog Vlaha. Dakle, mi smo zajednica koja je napadnuta, koja je napala neka druga vojska. Mi smo se onda uspjeli obraniti i nakon toga je trijumf, hura, ostali smo sačuvani. Naši su pobjedili, jer to se onda ode i javiti. Znači, to je jedan jako zgodna forma koja se koristi, koja se koristi radu u ritualima i koja je važna za formiranje slike o jednoj državi. Znači, zajednica koja je, kad je izložena kušnji, u stanju se od nje i sačuvati. Zatim, sinestezija, jel, stari recept za takve prilike. Rabite različita čula, to se i u Dubrovniku u izvjesnoj mjeri koristilo. Naprimjer, bojere. Rekli smo, knez u svim svečanim, općenito zapravo knez, nosi crvenu togu, osim u nekim vrlo rijetkim zgodama, na primjer, kad je velika žalost, onda ne, ali u načelu ide u crvenom, pratnja njegova je isto u crvenom. Zvukovi, dakle, zvonce u procesiji za tijelovo, zvona dubrovačkih crkava, na primjer, kad knez umre, onda se zvoni iz svih zvona dokle god, na dan pogreba, dokle god ne bude tijelo položeno u zemlju. Ali, na primjer, procesija tijelova, prosipa se kadulja po cesti po kojoj ide ta procesija. Dakle, možete razmisliti kakav je to sve u svemu bio doživljaj i vizualni pa i mirisni.
Čitljivost simbola, na to se jako, jako pazilo, znači nema tu improvizacije, zna se točno, na primjer, desna strana je počasna. Ali kad ti dolaze Turci, u ove predstavnici osmanlijske vlasti u posjet, kod njih je obratno, onda će u tom trenutku biti lijeva strana počasna, to će se paziti. Dakle, čitljivo simbola jer ih uzimaš iz istog vokabulara koje rabe druge države u to vrijeme. Jel? To je važno. Nema tu improviziranja, nego točno znaš što znači što, to posuđuješ i ugrađuješ u svoje. Zna se, dakle, u pravilu stranci to dobro dekodiraju, vidimo iz njihovih opisa. Jedini koji se nije baš nikako snašao, to je bio znameniti putopisac Evlija Čelebi, koji dolazi u Dubrovnik i opisuje i ništa mu nije jasno, sve je pobrko, to je jedan jako zanimljivi u stvari tekst zbog toga. Poruka je isto, ne smije se zatrpat simbolima, jel? Sad sam vrtila uoči ovog predavanja malo te stare, suvremene, ali starije fotografije. Gledam recimo inauguracije predsjednika Josipovića. Sad ne znam koje mudracu je palo na pamet. Dakle, jedna čista situacija u kojoj on treba položiti prisegu na Ustav. Iza njega su cijeli zbor od 30 ljudi postavili. Između njega i crkve je popunjeno drugim glavama. Njega se jedva nazire u tom trenutku. Mislim, to znači ne ovladati u stvari PR-om. Zadnje prije nego što kažem neki zaključak. U Dubrovniku se dogodilo u 17. i 18. stoljeću nešto što je meni jako zanimljivo. Zato sam se najviše i bavila u ovom segmentu svog rada tim razdobljem. A to je dolazi do teatralizacije protokola i PR-a. Počinju se rabiti pravi kazališni efekti i od toga se ljudi ne boje. Znači, to nije laž, nego je igrano, glumljeno, predstavljeno. Za to ima dosta primjera, ali recimo, evo, ja ću ih sad ovako kratko proći niz. Naprimjer, nadbiskup kad ulazi u grad, on najčešće dolazi sa djelomice do Gruža, pa onda kopnenom stranom i njega oni pronose u nosiljci kroz grad, nosiljka ima navučene zastore tako da se ne vidi ko je unutra, zato da bi mogao koji dan kasnije sa prave strane doći u grad da bi se mogao držati pravi ceremonijal kao da on tek sad pristupa jer mora pristupiti kroz vrata od ploče. Ili druga zgoda, kad idu poklisari harača u Carigrad, njima se prilikom odlaska daje naputak. Kad otvorite taj naputak, to je prazni papir. Zato što će prave naputke dobiti tek kasnije, dan ili dva kasnije, kad budu zaista kretali iz Dubrovačkog predgrađa u smjeru Carigrada. Zatim ova koreografirana bitka koju sam spominjala na Svetoga Vlaha. Ili recimo ritual sa proglašavanjem presude teškom zločincu. Dakle, presuda je bila donesena u sudnici unutar Kneževog dvora, bila je već objavljena onog na koga se odnosilo u zatvoru, u tamnici koji je isto u Kneževom dvoru, notabene, i onda se izvodi ritual, njega se izvlači van, suce se postavlja u ovaj trem i onda oni tamo čita se ta presuda kao da oni tog časa sude i oni još predviđeno je, sad ne znam koliko se to uspjelo postići, on još mora kleknuti, reći pravedno ste mi sudili, baš vam hvala po prilici, malo ljepšim riječima. Dakle, niz tih zgoda, od kojih je meni najzanimljivije korištenje lutki. Dakle, Dubrovnik u nekim situacijama poseže za pravim lutkama da bi prikazao nešto što ne može na drugi način. Slučaj je to bio koji se dogodio prilikom državnih pogreba. Znači, državni pogrebi su vam pogrebi kneza, najvišeg činovnika u državi, dakle, to je državni tajnik, i nadbiskupa. Sad, za nadbiskupa postoje posebna procedura laganog balzamiranja i tako dalje. Međutim, kod kneza i kod glavnog državnog tajnika imate taj problem da vam se žuri.
Morate ga relativno brzo pokopati, a želite sve veću svečanost. Želite da se organizira neka krasna propovijed u katedrali i da to bude jedna iskorištena protokolarna prigoda. I onda se dogodilo u jednom trenutku sredinom 18. stoljeća, naravno to je pogotovo nezgodno kad se dogodi da neko umre po ljeti, onda su rekli nećemo sad žuriti u dva dana sve organizirati, neka se njega lijepo privatno pokopa, a mi ćemo napraviti lutku, uzet ćemo masku, toj lutki ćemo staviti da izgleda kao pokojnik i s njom ćemo sve obrede kao da je to tijelo kneza provesti, da to možemo razviti kako mi smatramo da treba. Dakle, lutka ih nije smetala. Smetalo ih je to da izgube u stvari jednu priliku za poslati tu neku poruku sebi i svojim vrijednostima. Lutka je u par navrata korištena i u odnosu u egzekuciji zločinaca. To je bilo, koliko sam ja uspjela naći, samo dva puta. Znači, zločinac kojim su se jako mučili, jer im je konstantno stvarao, zapravo kao neka vrsta razbojnika, ne bi ga se uspjeli dokopati i onda su dva navrata vješali lutku. Ja mislim da nije samo stvar u mojem istraživačkom pehu da nisam našla izvore za više od dva slučaja, nego da to stvarno nije ni bilo više od toga. Jer naravno, vlast koja bi išla vješati lutke bi jako lošu poruku poslala o sebi kako je nemoćna i kako onog pravog ne uspijeva uhvatiti. Dakle, jedna teatralizacija na liniji baroka, baroknih propovjedi, barokne umjetnosti, bogate i taj ceremonijal zapravo postaje još bogatiji, još važniji. Završno samo dvije, tri rečenice. U toj pažljivo stvorenoj slici o sebi, mislim da se možemo složiti da je Dubrovnik pažljivo gradio taj svoj PR ili sliku koju je htio slati dalje, vidimo zapravo da su bitne dvije stvari. Jedna je definirati poruku ili vrijednost koju želiš iskazati. To ti je prvi korak. A drugi korak je kako ćeš to postići da svi razumiju o čemu govoriš. Ovaj prvi korak definiranja poruke je smrtno ozbiljan. O tome mora odlučivati politička vlast. I to je u Dubrovniku bilo tako. Drugi korak, kako ćeš to prikazati, tu već možeš uzeti, ne znam, nekoga ko eventualno ima iskustva iz prakse, vješt je možda kako nešto formirati. Ono što vidimo danas da se loše događa kad gledamo nepretjerano uspjele pokušaj državnog PR-a, vidimo da se tu dolazi do jedne konfuzije. Umjesto da državna vlast kaže želimo da bude jasna poruka o tome i tome, nama je tu sad najvrijednije, ne znam, ovo ili ono, tu vidim da se događa, barem ja to tako pretpostavljam, jer ja naravno u tome to nisam uključena, ali gledam kao građanin, tu se događa da se počnu vrtiti nekakve fore PR-ovske, da se tu nekakvi, ne znam, kazališni redatelji ili PR stručnjaci počnu već u toj fazi petljati i onda dobijete nemušti proizvod. Dobijete recimo katastrofu od rituala inauguracije predsjednika koju imamo već izvjesno vrijeme u Hrvatskoj, jeli, gdje se promijenio sustav vladanja nakon smrti predsjednika Tuđmana i ustavnih promjena. Dakle, mi više nismo polupredsjednički sustav po ustavnim promjenama koje su prevedene, a inauguracija provedena se provodi po uzoru kak je neko vidio, malo kak je u Americi, kak je u Francuskoj, pa to su drugi sustavi. Ne može se uzeti za uzer Francusku koja je polupredsjednički sustav. To onda neće valjati jer sugerira sasvim nešto drugo. Dovodi se, na primjer, obitelj na pozornicu. Pa šta obitelj ima tražiti na pozornici? Da, u predsjedničkom sustavu. Da, u polupredsjedničkom. Macron je 50 ljudi doveo zadnjom zgodom. Ali ne u sustavu kakav mi imamo. I kad odete malo pogledati, ili ne može onaj ko je inauguriran birat koga će se pozvati. Jel? To nije njegova stvar. On tu predstavlja državu. Znači država može reći nek dođu cijeli sabor. Može reći otvorimo, neka cijeli narod može doći pa se nalukavati.
kako god, ali ne može biti da to neko shvati ko svoj tulum na koji će onda pozvati ovoga ili onoga koji mu je osobno simpatičan i s kojim se druži. Evo. Dakle, Dubrovačka republika, mislim da ste osjetili, je bila vješta u korištenju tih elemenata, razmišljala što želi poručiti i na koji način to prikazati. Bilo bi možda pametno neke od tih njezinih iskustava poslušati danas. Evo, hvala vam. Da kako stojim vam na raspolaganju za pitanja, vidim da je akademik Vretenar morao otići na sastanak, ali ako imate kako pitanje, rado ću odgovoriti koliko budem znala. Ili komentar, naravno, komentar, primjedba neka ili iskustvo iz neke druge sredine, evo. Evo, Damir. Koliko je izvršeno smrtnih kazni? Smrtne kazne su postale velika rijetkost u 18. stoljeću. Jer se dogodila jedna promjena i u nasilju u ljudskom društvu, koja je dosta temeljito istraživana, tako da od sredine 18. stoljeća je bilo vrlo malo, možda jedan ili dvije egzekucije do kraja dok je republika postojala. Pije da kako važnije. To su bile isto važni rituali kojima nisam mogla govoriti, gdje se išlo onda iz knježovog dvora, pa cijela povorka uz bubnjanje, uz ispovjednika. Išlo se izvan grada, jer zločince ili na glavnom gradskom trgu ili izvan grada želiš egzekutirati. I onda je ono što je bilo interesantno, sad malo sam izašla iz vašeg pitanja, ali nadam se da nećete zamjeriti. Ono što je bilo interesantno, tu se isto rabio jedna vrsta PR-a. Naime, kad je baš bio jako teški zločin, a treba znati da je to tada bilo recimo i u ovoj imovinskoj sferi, dakle serijski kradljivac, razbojnik i slično, onda bi oni često puta, dakle, nakon što bi zločince objesili, dali bi raščetvoriti tijelo i onda bi te komade, te četiri četvrtine objesili uz javne putove kojima se pristupa gradu. Tako da onaj koji dolazi do grada već unaprijed vidi, aha, to je pravna država, mi bi danas rekli, jel? Tu neću proći dobro ako se ogriješimo zakon. Znači, stavili bi uz kopnene pravce, stavili bi na grebene, ako znate malo topografiju Dubrovnika, dakle, to su školje koji su kuda mora proći svaki brod koji prilazi Dubrovniku. Jedan bi obično stavili na vješalima. Vješala su isto bila na super poziciji od kud se vidjelo. Naime, koju se vidjelo iz svakog mjesta u gradu. Tako da, evo, to je bilo potpuno iskorištena ta zgoda da se isto neka poruka uputi. Izvolite. A povijest Dubrovnika. Ja sam jako loša s brojkama na svoju veliku sramotu, tako da vam neću se usuditi odgovoriti na pitanje. Možda neko od mojih kolega iz publike je bolji. Ne bih se vam se usudila reći. Dakako, do 17. stoljeća su sve procjene, jel? Procjene na temelju koliki je gradsko područje. Nešto je kolega Vekarić radio na temelju brojnosti obitelji u to doba, ali on je opet ekstrapolirao ruralno područje na grad. Nisam sigurna da je to baš sasvim dobar istraživački postup. Nažalost, stvarno ne bi znala. Ne bi se usudila jer lupnut ću glupost. Oprostite. Kolega Karbić je nešto htio primijetiti ili... Čekaj samo jedan čas da pitanje ovako, u vezi ovih knezova koji se tako brzo smjenjuju i oni se brzo smjenjuju, ali ima jedna činjenica da se oni ponavljaju. Da. I relativno dosta se ponavljaju, jer opet knez ne može biti bilo ko, nego postoji određeni
određeno tijelo iz kojeg se ti knezovi biraju. Oni u svakom slučaju, želja države nije ta da oni tu kreiraju nekakvu politiku, da pače oni samo predstavljaju na neki način vlast. E, a ko zapravo kreira tu politiku? Ko je taj zainteresiran da određeni knez bude izabran, da bude izabran više puta i tako? Da li te njihove, možda, da li se tu nešto, mislim, da. Na koji način se to onda u praksi dalje odvija? Dakle, ovako, u svakom slučaju, ja sam to čak nešto pišući o tome nazvala, rekla sam knez je pion, ali neka druga ruka ga postavlja na to mjesto. Mi smo se dosta vrtili, nas nekoliko u zavodu koji smo se dodirivali okih tema, pitanja, namještanja, izbora, može li se tu nastojati. Kolega Vekarić je mislio da u nekim trenucima prepoznaje utjecaj te klanovske borbe, pa onda jedan klan, ako ima brojčanu većinu u velikom vijeću, on onda uspijeva nametnuti svoje kandidate. Međutim, nevolja je u sljedećem, a to je da u Dubrovačkoj republici, kao i u Mletačkoj republici, ne pišu se rasprave. Znači, vi od sjednica tijela imamo samo produkt. Mi vidimo ovoliko glasova za ovog, ovoliko za, uvijek su morala biti tri kandidata, jel? Ovoliko za ovog, ali mi zapravo uopće ne znamo šta se događalo, jer se to nije zapisivalo namjerno. Da, vjerojatno, jel? To je isto, kolega Kunčević je to jako interesantno interpretirao i rekao da namjerno ne zapisuje, ne žele produbljivati eventualne razdore, žele samo ovo što se uspjelo odlučiti, postići, žele samo to imati crno na bijelom. Tako da, nažalost, vrtili smo se oko toga, pokušavali smo uhvatiti neku logiku i kako to ide, ali ne bih rekla da smo uspjeli do sada. Da, ponavljaju se, dakle, 2 godine ne smije biti ponovno izabran na tu čast. U većini razdoblja postoji neka dobna granica. E sad, naravno, ovisno o demografskoj situaciji, onda se ta dobna granica spušta ili diže. U pravilu spušta, jer ako ima manje vlastele, moraš imati veći bazen iz kojeg možeš vaditi osobe za kneza. Ali ne mogu reći baš da se vidi neka jasna manipulacija prilikom izbora kneza. A nije u krajnjoj liniji ni jako važno, jer kao što si rekao, više ima reprezentativne funkcije, nego nije to sad baš sasvim nevino, jer, na primjer, knez može utjecati na jednu važnu stvar, a to je kad će se nešto staviti na dnevni red u Malom vijeću i Senatu. Znači, to nije baš sasvim bezazleno, da kažemo čiste reprezentativne, da. Tu, dakle, i to se vidi, da. Da, to mi je bilo i podpitanje koliko on zapravo u tih mjesec dana može utjecati na nekakvo odvijanje. Pa, mjesec dana je kratko, jel? Dakle, kratki rok. Veliko vijeće se sastaje, hajmo reći, jednom ili najviše 2 puta mjesečno. Senat se sastaje 2 do 3 puta tjedno, Malo vijeće, tako reći, svakodnevno. On može zategnuti, znači, mjesec dana, pa će onda doći neko novi ko će to staviti na dnevni red. Dakle, nema prevelikog utjecaja, baš zbog toga što se oni tako brzo vrte na čelu države. Da. Ne znam. Evo, kolega Ravančić. Nedavno je kolega Zdenko Zlatar objavio knjigu koja je onda pokazao financijsku moć pojedinih dubrovačkih rodova i u istinu, bar ono koliko on istraživo, vidi se da ove najvažnije funkcije, to su ove senatske i knježevske, vrte se češće u krugu ovih koji imaju najviše novaca. Sad, koliko je to podudarnost, jer naravno nije on proučavao čitavu dubrovačku prošlost, nego prije svega 16. i 17. stoljeće, ali zanimljivo onako da zapravo se tamo gdje je novac, tamo je i moć. Tako da može se u tom smjeru malo razmišljati. Da, svakako, svakako bi se složila s tobom. Ima i još tu jedna druga stvar. Dakle, ne smijemo zapravo gledati pojedinca, nego bismo morali gledati i njegov rod ili obitelj, jer što u Dubrovniku dolazi do specijalizacije
izvjesne. Znači, jedan se bavi više trgovinom. Da, njega će zapasti državne dužnosti, ali oni morate zamisliti da su, na primjer, u razdoblju dok je bila jako važna kopnena trgovina, oni bi, recimo, nekada bili i u ovim trgovačkim kolonijama, ne u današnjoj Bugarskoj, na primjer. Znači, on je tamo negdje, bavi se biznisom, a njegov brat će dotle dolaziti na te funkcije. Znači, nekad se dogode i koncentracije u osobama zbog te raspodjele funkcija unutar obitelji, jer obitelj je u stvari jedna, da tako kažem, poduzetnička jedinica. Jel? Znači, oni žele i političku moć, ali žele pogotovo u svojim tim gospodarskim nastojanjima tu iskoristiti najkorisnije. Ali to je svakako, da, to su interesantna pitanja. Pokušavala se, odavno su pokušavati, to naravno dobro znaš i pokojni Bariša Krekić je nastojao isto izmjeriti koliko često koji rod se javlja na tim vodećim pozicijama. Međutim, kod njega je bio taj problem da on nije znao, nije mogu utvrditi koliko je općenito bilo ljudi, pa onda ti to niš ne govori. Možeš samo si reći da ako je tako puno kao što smo imali u Sorga u 18. stoljeću, bilo ih i ono kokusih pasa, što se kaže, Sorkočevića, jel? Onda je logično da ih bude jako puno i na funkcijama vlasti. Dakle, to je bio isto jedan, tako da se onda to nastupilo, ali ovo će biti jako interesantno, odnosno znam da je knjiga izašla kolege Zlatara u kojoj on te stvari dovodi u neku relaciju. Problem je i mjeriti bogatstvo. Jer bogatstvo kod kojeg imate strašno veliko kolanje, dakle, Dubrovačka patricijat nije bogatstvo zasnivao na zemljišnim odnosima, kao što imamo recimo u Firenci, pa tamo dolazi do koncentracije moći velikih tih bitki, nego je to trgovačka aristokracija. Tu imate takvo kolanje kapitala da ako vi faktor vremena ne uspijete uvesti, ja ne vidim da se to može zapravo baš dobro niti istražiti. Moglo bi se možda nešto raditi, ja sam nešto mislila, imala sam neku ideju, moglo bi se uzeti oporuke, mi znamo koliki dio se smije ostavljati za dobrotvorna djela, pa onda izračunati koliki je minimum neko morao imati ako je toliko ostavio za dobrotvornost, recimo. Jer ovo se, jako se bojim tih procjena bogatstva, jer taj se kapital toliko brzo zavrti, opet uloži u nešto novo, da to praktički ne možeš hvatati. Jel? Evo, to je recimo moj neki komentar na tu metodologiju, ako ne znam ili još nešto želiš dodati ili ne. Da. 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 Je. Jako, jako, da. Sad, kod zemljišnog posjeda je uvijek puno lakše. Da, a ovo ne možeš jer ima tu cirkulaciju. Evo, tamo su još neka... Dakle, možda koju riječ o stvaranju slike prema vanjskom svijetu, u gibanju u dijelu Europe, odnos prema ropstvu. Dakle, znamo da je zabranjeno bilo, reći možda nešto riječi o tome. Da, to je jedna tema o kojoj se dosta nespretno pisalo, rekla bih, kad je bila ona godišnjica 2016. godine, zato što je ispalo kao da je Dubrovnik prvi na svijetu ukinuo ropstvo. Ako se malo bolje pročita ta odredba, onda se iz nje vidi da se zapravo samo ograničava promet robovima na jednom ograničenom području, ne znam, negdje od, čini mi se, Omiša do Bara ili tako nekako. I tu je jedan još dodatni problem koji ja vidim, a to je da je to jedna, dakle, zakonska odredba koju možeš analizirati po njezinim elementima, koja ima jedan prekrasan uvod,
I svi se napiknu na toj uvod u kojem se kaže pa ljudi su Božja stvorenja sa dušom ovo ono, nije, a ne proste zvijeri koje bi se moglo samo tako prodavati. E sad problem je u tome, ja sam povjesničar prava i tim stvarima sam se zaista nešto bavila. Problem je taj da te uvodne tekstove se ne sastavlja i ne donosi u vijećnici kad se diže ruka za zakonski tekst, nego ih naknadno stavljajući u zapisnik unosi kancelar, koji je u to doba školovan Italijan, koji tu onda unosi i vlastite neke razmišljanja o vrijednostima na kojima bi trebalo počivati društvo. Tako da je to izvjestan fake, ta arenga Dubrovačkog tog zakona o ograničenju prodavanja ljudi u robove. Tako da ja sam bila jako suzdržana u toj zgodi, nešto sam pokušala tako umjerenije reći, jer je to, znate, ono jedna stvar koja se spomene i onda misli, joj, to je super, mi smo prvi, pa ćemo sad to iskoristiti. I onda se je to dobilo neki svoj život i udaljilo se od povijesne zbilje. Ja takve stvari osobno mrzim, ko što mrzim priču o Marko Polu, nek mi oproste Kočulani, ako ih ima ovdje. Mislim, pa točno se zna, familija, ovo sve, mislim, istraženo je do krajnjih granica, tvrdi da je nešto rodna kuća Marka Pola tamo, što uopće nije niti iz tog razdoblja, niti ima ikakve veze sa familijom. To nas loše prezentira, ja ne mogu nikako si pomoći prihvatiti da je to korisno za turističke potrebe. Nije ni ovo ukidanje ropstva, nam nije dobra stvar s kojom se možemo negdje vani, čini mi se, prezentirati adekvatno, jer prihvaćate na švindlanje, prihvaćate u stvari jedno lagano švindlanje. U tome vi podvaljujete neki sadržaj koji zapravo nije baš povijesno točan. Ja u takve mani, to je spin. Evo, dolazim opet na ovu temu. To vam je zapravo u sferi spina, a ne PR-a utemeljenog na istinitom. Da, to je sve jedna velika, licemjerna priča, ja se slažem. Kaže se, ovdje je zapravo čak pitanje, ovdje je najveći bio problem s Kataloncima koji su se jako početkom, dakle 15. stoljeća ubacili u tu trgovinu, u trgovinu robljem, i to je stvaralo dosta velike napetosti i sa domaćim trgovcima, tako da je i tu bio taj problem. A onda, ako ne želimo biti baš hipokrite, onda se možemo zapitati da li neka djevojka koju su Višnja u području, ne znam, Usore srednjovjekovne, dakle u Bosni, koju su njezini vlastiti roditelji prodali za novce, jer to obično često puta tako išlo, jel? Dakle, nisu bili samo ono ropci koji su hvatali, nego bi obitelj. Brojna obitelj, siromaštvo, mislim, to treba shvatiti, to se i danas, nažalost, događa. I sad ona dolazi na trg robova ili prodaje ju jedan drugome i ona dođe kao sluškinja u kuću u Firenci. Recimo, Firenca je puno te ropske snage. E sad, je li ona nesretnica što je se to dogodilo? Ili možda sasvim i nije. Da li bi ostala na životu ili bi umrla u gladi tamo gdje je bila? Mislim, ja ne podcjenjujem tu vrijednost obiteljskog okrilja, ali hoću reći, nekad je to bila i prilika za nekakav bolji život, koliko god to strašno zvučalo. Kao što, dobro, sada ne širimo dalje na pitanje Danka u krvi i ostaloga. Jel? Nije tako jednostavno osuditi neku situaciju i misli da ima samo negativne strane. Evo, tu bi se nadovezao baš na taj devširme zapravo. Brojne obitelji sa ovih prostora su zapravo dobrovoljno ospanlijama davale svoju djecu koja su onda završila u Istanbulu i zapravo su imala priliku za bolji život. No dobro, ja sam imao zapravo drugo jedno pitanje. Mene zanima u sklopu ovih ceremonija koje ispoljavaju tu zapravo sliku vlasti, kakva je bila njihova percepcija od strane šireg stanovništva Dubrovačkog? Dakle, jesu se oni slagali, jesu li bili zadovoljni kako je sve to izgledalo ili postoje nekakve kritike, da, ovo je glupo, ovo je pretjerano, ovo treba ukinuti i tako dalje?
Prvo bih rekla ono što je predivno istražio naš kolega, više puta spominjani Lovro Kunčević, pišući svoju izvanrednu knjigu o vrijeme harmonije, koju mogu svima od srca preporučiti. On se tu bavio pitanjem stabilnosti Dubrovačke i rekao je zapravo, gle, traje tako dugo, skoro pa da nema pobuna. I zapravo jedini pokušaj prevrata su išli iz patricijskog kruga. Zapravo stanovništvo se skoro nikad ne buni. Jako rijetko. A on tu naravno razlaže u cijeloj knjizi razloge zašto je tome tako. Ali kaže je nešto što mislim da je jako važno reći, a to je dobro se živjelo. Jako dobro se živjelo. To je vrlo bogata zemlja. Tu je i pokojni akademik Stipetić, hvala. Pokojni akademik Stipetić je to pokušao i kvantificirati, sad bez obzira na te njegove izračune, to je bilo jedno od najbogatijih društava toga doba u Europi i to se preljevalo zapravo na sve slojeve. U izvjesnoj mjeri, naravno, nije svako jednako participirao u tome, ali svako je tu negdje nalazio svoj interes. Ja sam to vidjela iz jednog drugog kuta, proučavajući dakle pravnu povijest. Sjećam se jednog, jednog zanimljivog slučaja, mislim, s Pelješca, ali našla sam ih još, gdje se dolazi do nekakvog verbalnog sukoba i između nekog gospara, čini mi se, i njegovog tamo kmeta. I ovaj njemu kaže, ovo je pravna, kažem u drugim riječima, ali kažem mu, ovo je pravna država. Ovdje je vlas, on kaže. Znači, ovdje je država koja tebe štiti zapravo od nasilja. Jel? To su te dubrovačke institucije. Dubrovnik inače bio, ako je u nečemu bio genijalan, sad, a onda ću se vratiti na ovo vaše pitanje, bio je genijalan u tome da je pazio šta rade upravljači na terenu. Tu je bila jako dobar sustav, to se možda i premalo spominje, jako dobar sustav nadzora. Ne samo da mu papire gledaš ili račune da mu pregledavaš, nego šalješ mu inspekciju non stop. I ta inspekcija dolazi tamo i pita ove okolo seljake iz susjednih sela, veli, a kako ste vi zadovoljni s njim? A jel ovo, on vas, možda od vas traži da mu cijepate drva i dovozite za ogrev? Jel vi znate točno kada su vaše dužnosti, šta mu morate davati i tako dalje? Znači, to je jako dobro funkcioniralo, tako da se vezano uz ceremonijala, to ste me pitali, nisam primijetila da je tu baš nekih direktnih bilo. Zapravo, taj glas je teško čuti, jel? U povijesnim izvorima mi ne dobijemo glas malog čovjeka. Ono oko čega su se beskrajno mogli natezati, to su, i o tome imamo dosta dokumenata, to su oko među sobom. Znači, jedna bratovština ide tu, iza nje idu, ne znam, idu prvo crevljari, pa idu kovači, a onda kovači krenu pisati molbe. To nije u redu, mi smo starija bratovština, mi imamo, ne znam, više članova i tako dalje. Dakle, unutar sebe se stalno to da. Ali generalno, da trebate nas pustiti na ovo mjesto, ali baš da bi prema vlasti išli sa nekakvom primjedbom, to moram reći da nisam nikad vidjela. Dakle, to je nešto što ne dopire do, nemate ego dokumente zapravo iz tog razdoblja, pogotovo ne u nižim slojevima, pristup političkoj vlasti nemaju, znači zapravo nemate ih ni u izvorima. Mislim da je to možda isto problem. Književnim tekstovima, ali književni tekstovima vam isto piše elita. To je ta ista elita. Da, uglavnom, jel? Da. Prosti? Da, bilo je. Bilo je svakako. Znali bi se povremeno, recimo, pojaviti pamfleti. Znali bi se, ali to je uvijek završavalo. Oprosti? Pamflete vjerojatno opet piše elita. Da, piše elita, da. Da li ima ono, recimo, u smislu nekakva, da tamo sude nekog da je na, ne znam, na trgu izvrijeđao, da izvrijeđao šta mene briga za kneza ili šta mene briga za
nešto. Da, od ovih iz nižih slojeva, da. To sam mislio, da. Ne mogu se reći baš da se mogu sjetiti takvog slučajeva. Sjećam se iz viših slova, recimo jedan relativni mladac je rekao i ja sam knez i ja mogu sjediti ovdje i tako nešto u tom stilu se išao šepuriti u velikom vijeću, ali ovo baš ne. Znam recimo za jedan slučaj da su muško spolovilo nacrtali na vratima ove knježeva dvora, za to je vjerojatno isto neka bila subverzivna poruka, a možda i nije. Ne znam, možda je ovaj jednostavno neki grafiter nije mogao iz onog vremena nije mogao odoliti. Za takav slučaj baš da se neka uvreda uputila, ne znam, evo. Da. Jedno praktično pitanje, ako je ceremonija tako dobro funkcionirala i PR, jesu li imali službu, jesu li imali protokol, jesu li imali za to službu? Da, ovako, dakle, puno godine to išlo običajno, znači jednom uspostaviš neku, neku ceremoniju, onda ju ponavljaš u sličnim zgodama. Međutim, to se s vremenom namnoži i postane malo i nepraktično. I zapravo Dubrovnik je tu u 17. stoljeću uveo službu ceremoniste. I sad to je, tu sad opet vidite tu dubrovačku vječitu štednju i škrtarenje na, na troškovima. Oni su na pola radnog vremena uzeli ceremonistu, dakle neko ko je bio i nešto drugo, jer su zaključili da nema posla baš da za cijeli dan se time bavi. Dakle, u 17. stoljeću se to uvodi i ostaje do kraja Republike i onda oni počnu kreirati i priručnike, jel to je važno da imaš, da se da možeš pogledati kako se postupilo u prošloj situaciji i prema tome. To je vrijeme uopće kad se nešto ranije, recimo sa renesansom to počinje, na dvorovima recimo se evropskim se takve službe uspostavljaju, evo u Dubrovniku u 17. stoljeću. Da. Izvolite. Kraljice Katarine Kosače, koja je iz Dubrovnika išla u Rim, da. I evo tamo je preminula. Hvala, imao sam kratkiva, ako možete. Da, ja vam o tome ne znam ništa. Evo, okay. Nažalost, odgovorit ću vrlo kratko. Sada nešto improviziram, ne bih. Pitanje je, naravno, tema je izvanredno zanimljiva. Ja sam malo nešto pratila što se o tome pisalo, ali sama istraživala nisam. Pa onda ne znam niti ništa reći iz prve ruke. Da. Jedno pitanje kratko. U izlaganju fokus je bio i najviše na kazalištu vlasti i ceremonijama u gradu. Da. Ali postoje i dijelovi Republike koji imaju nekakve svoje tendencije, malo centrifugalnog karaktera. Pa ako nam možete nešto reći o, vjerujem, ceremonijama preuzimanja kneza, recimo na Lastovu. Da. To je poprilično ovako jedna važna dužnost, vjerojatno. Da. Dakle, dubrovački teritorij nije imao sav jedinstveni status. Jel? Dakle, postojale su jedinice, ali nisu sve imale jednaku autonomiju. Najveća je bila na Lastovu i na Mljetu, dosta blizu tome, a onda su tek dolazile druge jedinice. E sad, dvije stvari su se događale. U lokalnim zajednicama su se preuzimao državni kult. Kad bi neka lokalna zajednica došla u sastav Dubrovačke republike, onda je Dubrovačka država odmah gradila crkvu Svetog Vlaha, gradila sjedište kneza koji će tamo, to je uglavnom do dušu 16. stoljeću izgrađeno, i potiskivalo ono što je dotada bilo. O tome je jako lijepo jedan članak napisala kolegica Ana Marinković, o tome kako su se stari zaštitnici tih sredina u stvari marginalizirali i kako se taj kult Svetog Vlaha nastojao državnim sredstvima ojačati. Znači, država je isto tako u nekim centrima, na primjer u Stonu, organizirala isto procesije za blagdan Svetog Vlaha ili za neke druge zgode do kojima ih je bilo osobito stalo. Lastovo je donekle specifična priča, zato što ima tu najširu autonomiju. Na Lastovu je jedinom, koliko ja znam, baš bio jedan ceremonijal prilikom prijenosa vlasti,
koji je uključivao i prsten, pečatnjak. Moguće je da, da je bilo i u drugim sredinama, ali da za to još nismo našli traga. Svaki knez je, dakle, u svakoj jedinici imao svoj prsten pečatnjak, jer je s njime pečatio akte. Svoje to nema dvojbe, znamo iz troškovnika, recimo da su se naručivale izrade za ovog ili onog kneza. Međutim, ja sam do sad našla jedino na Vlastovu takav baš u malom mjerilu taj, takav ritual prenosa vlasti. Logično je da se nešto odvija, ali da li se baš i u drugim jedinicama to dogodilo? Evo, ne znam, možda nismo našli, treba, ima još jako puno. Dakle, Dubrovački arhiv je fenomenalan, to je jedno od stvarno najvećih možda, nečim čime se zaista možemo strašno ponositi, što ga imamo, ali je i dosta se radilo, ali još uvijek, ko što i ti znaš, jako velikim dijelom neistražen. Recimo, te lokalne kancelarije su nešto što je jedva taknuto. A to su stoljeća i stoljeća odnosa upravljanja iz centra dalekim teritorijom. I sad gledaš Lastovo, naravno. Lastovo možeš upravljati samo tako da držiš stanovništvo jako zadovoljnim. Nema te sile koju ti možeš tamo stacionirati, vojsku koja bi to mogla držati u pokornosti. Znači, daćeš im jako široku autonomiju, daćeš im na važnosti, prihvatit ćeš da imaju lokalno plemstvo, kojim ćeš dati neku ulogu u javnom životu, recimo, i tome slično. Evo, to je. A dalje postojala možda ceremonija oko dolaska novog kneza na Lastovo? Recimo, Venecija jako obraća pažnju na dolazak generalnog providura u Zadar, on uvijek mora doći na gali i to je ovoga, onako, sile države. U dalmatinskim gradovima imamo, dakle, sve te ceremonije i u drugim posjedima, Stato Damar i i u ovim kopnenim posjedima, ali neki posebni obred dolaska ne. Doći na Lastovo iz Dubrovnika, to je bilo pitanje obično par dana gnjavaža. Oni su dolazili do duše ovom za plovidbu dobrom dijelu godine i nastupali, čini mi se, 1. svibnja u službu, ako se točno sjećam. Ali nekakav poseban doček mislim da ne. U dalmatinskim gradovima pod letačkom vlašću od 15. stoljeća nadalje, tu je bilo raznih isto elemenata koji su trebali govoriti o podložnosti. Mi recimo znamo da su bili ti rituali sa predajom ključeva u nekim gradovima, barem u nekim gradovima, ili neke druge reminiscencije na prihvaćanje letačke vlasti. To naravno u odnosu Dubrovnika sa svojim teritorijem nije dolazilo u obzir. Lastovo je vrlo vjerojatno na jedan potpuno miran način prešlo. Kad je to bilo, točno ne znamo. Ja mislim da je možda čak samim početkom 13. stoljeća, ali najkasnije sredinom. Ne znam. Ako nema drugih pitanja, puno hvala na pozornosti, na lijepim pitanjima i komentarima. Evo, vidim da predlažem zapravo, ako se hoćete još malo zadržati, ima neki sokić i nešto, pa možemo još malo se podružiti. Hvala vam.